Šta je to hoplološko društvo? Da, da, dobro ste čuli, hoplološko društvo. Doznaćemo od gospodina Frnjula. Dobar večer. Dobar večer. Evo, mene zanima što je to hoplološko društvo za one koji ne znaju, koji možda nisu upućeni, i da čujemo. Dakle, hoplološko društvo punim nazivom je Klub praktičnog streljaštva hrvatskih branitelja i dragovoljaca Domovinskog rata Istarske županije. Međutim, svi nas znaju samo kao hoplološko društvo. Proslavili smo 31.10. prošle godine 15 godina postojanja i rada. Inače, hoplologija je znanost o oružju, a riječi potiču iz starogrčkog. Znači, hoplit je bio ratnik u Staroj Grčkoj. Hoplon je oružje na starogrčkom. Mi nismo samo klub koji se bavi, znači, praktičnim streljaštvom. To posebno napominjem jer postoji i klasično streljaštvo kojim se bavi Hrvatski streljački savez. Dakle, mi se bavimo i praktičnim streljaštvom, ali ujedno nam je osnovni cilj promicanja kulture uporabe vatrenog oružja. Znači, kultura pravilne uporabe vatrenog oružja, ona je osnovni cilj, zato je društvo i osnovano, jer poznato je da kod nas prije svega onoliko oružja koliko se to u novinama spominje nema. To je krivi i lažan podatak. 4,5% građana Republike Hrvatske posjeduje oružje. Legalno govorim, isključivo znači o legalnim posjednicima. Isti takav postotak je i u Istarskoj županiji. Znači, otprilike nekih 10.000 ljudi u Istri posjeduje oružje bilo kao lovci, bilo kao strijelci, bilo kao kolekcionari ili oni, jedan manji dio onih koji ga imaju radi samoobrane. I to je definitivno jedan od najnižih prosjeka u svijetu. Finska ima preko 70% građana posjeduje vatreno oružje. Da ne kažemo sad nekakve Sjedinjene Američke Države, Finska, Francuska i ostale zemlje, daleko su liberalnije zakoni i to isto spada u Europsku uniju, a kod nas je problem što je donijet novi zakon o oružju prošle godine. Taj zakon kao da je prepisan iz jugoslavenskog režima, uvodi nekakve nabavne dozvole za streljivo, kakve su postale za vrijeme Jugoslavije. I to je članak definiran da će se ta dozvola uvesti kad Hrvatska stupi u Europsku uniju. Znači, vjerujte, da će se tad regulirati. Vjerujte mi, putujem znači po Italiji, po Sloveniji, bio sam u dosta zemalja, bavim se tim streljaštvom, tim sportom. Nigdje u Europi ne postoji nabavna dozvola za streljivo. Prema tome, to je još jedan dokaz da zakone kod nas piše doista bilo tko, a najčešće ljudi koji nemaju pojma o materiji o kojoj pišu, a ne razlikuju niti pištolj od puške, a kamoli nešto drugo. Zanima me, znači, koliko ima članova hoplološko društvo Istarske županije, gdje ste smješteni, da li imate adekvatne prostore za vježbanje? Evo, ajmo to sad. Dakle, ovako, hoplološko društvo ima 17 članova, to nije puno. Međutim, 11 članova se aktivno bavi streljaštvom, praktičnim streljaštvom, jer ima položeno sigurnosni tečaj bez kojega je bavljenje ovom vrstom sporta nezamislivo. Znači, prva i osnovna stvar kod ovog načina, da kažem, rekreacije, je striktno poštivanje sigurnosnih pravila, jer mi se ne igramo sa paintball kuglicama niti sa klikerima. Mi baratamo pravim oružjem i pravim streljivom i pri tome apsolutno moraju se pridržavati svi, od onih koji to gledaju do onih koji učestvuju, pravila koja su propisana. Pravila su izuzetno rigorozna, natjecatelji se diskvalificiraju za pokret. Za krivi pokret dolazi do diskvalifikacije. Znači, strogi su. Izuzetno. Ne, baš zato što je apsolutno nemogućnica, da tako kažem, da se dogodi bilo kakav incident, jer to i ovako je problem. Čim spomenete oružje, odmah svi nešto, joj, to su neki čudaci. Neku verziju ljudi imaju. Da, ljudi imaju neku čudnu verziju, ne znam zašto. To je sport kao i svaki drugi. E sad, zašto je to tako predstavljeno, da li je to zbog rata ili nije, u svakom slučaju moram podsjetiti na jednu stvar, da smo onako prošli ko bos po trnju, baš zato što nismo imali oružja, nismo imali ljudi koji su s njime znali rukovati, pa smo to morali učiti u praksi i to nas je koštalo.
Vi se financirate sami ili vam pomaže županija Istarska ili dakle, ne znam, ovako, grad? Da nastavim. Mi se financiramo isključivo našom članarinom koja iznosi 300 kuna godišnje. Prostor u kojem djelujemo je moj stan i moj kompjuter, znači, i moj telefonski broj. Sljedeće, ono najvažnije što bi svaki sportski klub trebao imati, mi nemamo. Mi nemamo streljanu, jer nažalost, niti Pula kao grad, niti županija Istra, nema ni jedne streljane koja bi se mogla koristiti za natjecanje. Činjenica je da postoji samo jedna streljana u Istri, to je streljana Valdebek, koja je pod ingerencijom vojske, oružanih snaga. Mi smo do negdje 2001. bez problema koristili tu streljanu. Nakon toga je to postalo nemoguće, jer je vojska počela nekakve čudne tržišne principe uvoditi u sport, a koji su jednostavno nemogući. Pa vi tako nekada u Jugoslaviji je Pula bila jedan od gradova koji je bio poznat po streljaštvu. Uz Zagreb, uz Bjelovar, uz Osijek, uz Rijeku, tu je bila i Pula. Imali ste par klubova. Bio je klub Streljački Torpedo, Uljanik, Centar, radilo se nešto. Međutim, to je sve zamrlo. Naprimjer, Torpedo u kojem sam i ja bio i kojim, gdje smo još, kažem, do 2000. imali preko 50-60 članova, od toga imali smo i kadete, dosta klinaca je bilo, imali smo dvije ženske ekipe koju smo sami sa svojim novcima financirali, vozili okolo. Vojska je jednostavno rekla, znate, mjesečna najamnina 1500 kuna. Mi smo rekli, oprostite, ali mi toliko novca ne vidimo cijele godine. Nakon toga, taj klub je zatvoren. Hopološko društvo kao takvo, ako želi negdje ići se baviti tim sportom, u pravilu odlazimo u Sloveniju i Italiju. Gdje postižete vrlo lijepe rezultate. Tako je, evo, reći ću samo za 2007. godinu, bili smo na 9 natjecanja, od toga 3 su bila u Hrvatskoj. Osvojeno je 9 zlatnih, 8 srebrnih i 2 brončane medalje. Znači 19 odličija. Čekajte, ja ću zamoliti režiju da stavi slike, da vide u biti ljudi te medalje i ta vaša priznanja koja ste postigli. Evo. Da pače. Tako da možete prokomentirati. To je u biti, znači, sve vani. Da, ovo je i Slovenija. Vidite, tamo je slovenska zastava, tu je naravno i hrvatska zastava u Slovensku. Imamo jako dobru suradnju sa kolegama iz Slovenije. Kod njih, za razliku od nas, nije problem doći do streljane. Ove slike su iz kamenoloma, i to aktivnog kamenoloma koji radi. Dok mi na jednoj strani pucamo, s druge strane ljudi normalno rade i niko oko toga ne pravi problem. Isto tako, još par sličica koje se ovdje vide su iz športskog parka Bašova. Je športski park Panovec u Novoj Gorici. Dakle, normalna je staza, ljudi prolaze, šetaju s djecom, s ove strane mi pucamo. I niko oko toga ne pravi problem. Jedan od najvećih problema kod nas trenutno je baš u tome što je Zakon o oružju, koji sam već spominjao, tako loše definirao streljane i mjesta gdje se može pucati, da je jednostavno uništio streljaštvo kao sport. Nekada mogli ste otići u bilo koji kamenolom, bilo koju vrtaču i tamo ste mogli pucati, vježbati, nije bilo nikakvih problema. Danas to više ne možete, jer po Zakonu o oružju možete pucati samo na uređenim streljanama, kojih u Istri nema, ili na mjestima određenim za vježbe gađanja. Nigdje u zakonu nije definirano niti tko određuje ta mjesta, niti pod kojim uvjetima. Tako da u ovom kontekstu lovci su isto tako po tom zakonu, ali oni mogu odrediti vježbe gađanja po pravilniku o lovstvu. Pa tako svaki lovnik može odrediti u lovištu nekako mjesto gdje lovci može prije gađanja mogu vježbati, što bi bilo i poželjno, da ne bi bilo promašaja. Međutim, za nas to tako nešto kao strijelce ne postoji. Trebalo bi, znači, doraditi zakon i... Apsolutno. Apsolutno doraditi. Donijeti. Osim toga, gledajte, kamenolom je izuzetno sigurno mjesto za ovaj vid streljaštva kojim se mi bavimo. Znači, to nije statično nekakvo streljaštvo kojim se bavi Hrvatski streljački savez, protiv kojeg mi da pače nemamo ništa protiv. Svi smo mi nekad pucali u Hrvatskom streljačkom savezu, počinjali smo od zračnih pušaka, pa na malokalibarske, pa na vojničke i tako dalje. Međutim, to vam je problem, jer je netko prepisao još iz Jugoslavije neki pravilnik i sad ako vi želite napraviti streljanu
uređeno strelište, morate je urediti po pravilima Hrvatskog streljačkog saveza. Nama takva streljana je apsolutno nekorisna i mi tamo nemamo što raditi. Zašto? To vam bi bilo isto kao da vi, na primjer, se bavite odbojkom i želite urediti odbojkaško igralište i onda vam nadležni kažu može, ali morate ga napraviti po pravilima Hrvatskog nogometnog saveza. Ali čujte, mi ne igramo nogomet. Nema veze, ali vi morate igrati odbojku na nogometnom igralištu. Evo recimo to karikiram, to je primjer, ali kod nas je upravo takva situacija. I zato velim, mi više pucamo vani nego kod nas. Hrvatska ima ligu praktičnog streljaštva, ima i savez praktičnog streljaštva, znači KROPS-a. Međutim, prošle godine bile su samo tri natjecanja. Ove godine? Ove godine je pitanje da li će uopće se održati koje, zbog problema. Inače, trenutno egzistiraju samo četiri kluba u Hrvatskoj koja se bave praktičnim streljaštvom. Upravo sada nešto pomažemo nekim kolegama da osnuju i peti klub. Znači, vi međusobno ste povezani i surađujete dobro? Jesmo, mi međusobno surađujemo. Isto tako moram istaći da klubovi iz Bosne, iz Srbije, iz Crne Gore, iz Slovenije, i s njima smo isto tako dobri. Međutim, problem je, mi smo dobili jako puno poziva i u Srbiju, i u Bosnu, i u Crnu Goru. Jednostavno ne možemo otići, jer da odemo u Srbiju, to je 3000 km samo puta, bez streljiva, bez cestarine, bez prenoćišta, bez ishrane i tako dalje. Znači, jedan od problema je što svugdje drugdje u našem okružju se streljaštvo kao sport tretira daleko, daleko kvalitetnije nego što se to čini kod nas. Iz kojeg razloga ja doista ne znam. Moram samo navesti da je u Hrvatskoj praktično streljaštvo počelo egzistirati 1994. godine, u Srbiji 1996. Srbija trenutno ima najmanje 8 natjecanja njihove lige, puca otprilike preko 300 ljudi. U Hrvatskoj je taj broj uvijek bio negdje oko 50-ak, 60-ak. Srbi su dobili europsko prvenstvo u practical shootingu, znači u praktičnom streljaštvu, 2010. godine. Pa si sad vi razmislite što i kako. Znači, oni kad se pojave izgledaju kao svemirci u odnosu na nas, jer imaju i odgovarajuću opremu sportsku, i bolje oružje, bolje holstere, znači ove futrole u kojima se to nosi, jer velim, oprema je u biti za takav vid sporta treba vam jedan... Da li je to skup biznis? Pa gledajte, i nije to, i nije toliko ako gledate. Vama je dovoljan jedan pištolj, 5 spremnika i holster. Holster možete otprilike dobiti za 250 eura. Pištolj proizvodimo i mi u Hrvatskoj. HS 2000 košta negdje oko 3600 kuna. I svaki spremnik još negdje 100. Znači, za manje od 4000 kuna možete dobiti pištolj, i to je jako dobar pištolj koji je proglašen za 2003. godinu pištoljem godine u Sjedinjenim Američkim Državama. Amerikanci baš ne dijeli komplimente, pogotovo strancima, bez veze. A taj pištolj se u Americi prodaje pod firmom Springfield. Naravno, Springfield je stara, poznata firma oružja koja sigurno ne bi svoje ime stavila na loš proizvod. Prema tome, znači, jedan takav pištolj, dosta mojih članova u klubu puca sa tim pištoljem već dvije godine, dvije sezone, nikad nisu imali ni jedan zastoj, nikad nije bilo nikakvih problema. A moram istaknuti jednu stvar, dugo se bavim oružjem. Imao sam puno oružja i pucao sam iz puno oružja, koristio sam ga. Tek kad počneš pucati praktično streljaštvo, onda vidiš koji su pištolji u stvari stvarno dobri, svi oni drugi jednostavno zataje. Ili pukne igla, ili pukne zatvarač, ili nešto drugo. Tako da jedino ovdje možeš vidjeti koliko doista vrijedi komad oružja. Znači, to i nije toliko skupo. Metak, obično se koristi kalibar 9 mm, 9x19, poskupilo je sve, pa je tako poskupilo i streljivo. Negdje oko 2 kune 20 košta jedan metak. Znači, za 100 metaka 220 kuna. Kad uzmete u obzir da mi na natjecanjima pucamo minimalno 6 steđeva, znači 6 tih mjesta na kojima se gađa, potrošite minimalno 100 metaka po natjecanju. Ne govorimo o treningu, jer mi praktično ni ne treniramo, jer nemamo gdje. Dobro. Još pri kraju, znači, ako se neko želi uključiti u vaše društvo, znači, možemo se obratiti? Može, slobodno. Moj broj telefona je opće poznat je, i mogu ga ponovo reći. Znači, 099 22 357 45.
bit će nam drago. Međutim, nije toliko problem u članovima. Puno članova bi došlo u klub. I ja bi sa zadovoljstvom, čak puno žena se javlja. Znači, nema problema što se članova tiče. Međutim, problem je što jednostavno nemamo mjesto na kojem bi to mogli onda odraditi. Jer što meni vrijedi da meni dođe do sada 20 ljudi? Kaže, da nemate di trenirati. Mi bi došli. Ja kažem, da, možete doći, mogu vam pokazati slike doma kod mene, kako to izgleda. A gdje bi mi to probali? E, nigdje, nažalost. E, nadamo se da će vam neko pomoći. Pa evo, nešto radimo sad ponovo oko toga, pa ja se nadam da možda nešto i uspijemo riješiti. A mi ćemo vas popratiti. Hvala vam lijepa, u svakom slučaju. Evo. Hvala što ste bili večeras s nama. Nema na čemu, pozdrav. A mi ćemo predahnuti uz reklame.